Evo, hvala Domagoju. Evo, mi ćemo, kao što ste vidjeli, cijelu godinu, a i to smo radili u prošloj godini, predstavljati mjere za ublažavanje pada životnog standarda građana. Nažalost, inflacija u prošloj godini je iznosila preko 15% po podacima DZS-a, što znači da je realni pad plaće i mirovina u prošloj godini bio otprilike 8%, iako su one nominalno narasle. Procjena je i vlade, a i Državnog zavoda za statistiku da će ove godine inflacija biti veća od 7%, ali to je bez ukalkuliranih troškova uvođenja eura. Dakle, mi sad govorimo o tome da je inflacija nešto što će biti galopirajuće, možda čak iznad 10%, dok će gospodarski rast u ovoj godini prema procjenama biti maleni krhak, svega negdje oko 0,7% po projekcijama, i to nas dovodi u daljnje urušavanje životnog standarda. I kad je Domagoj govorio o Francuskoj, onda treba napomenuti da su upravo ti kratki opskrbni lanci, odnosno kontrola cijene proizvoda od polja do stola, napravile to da neke europske zemlje zapravo imaju najmanju inflaciju kad je hrana u pitanju. A kad je hrana u pitanju u Hrvatskoj, ono u čemu smo samodostatni je najskuplje. Imamo najskuplji kruh u Europi, imamo najskuplja jaja u Europi, imamo najskuplje proizvode koje same proizvodimo. Zašto? To je ključno pitanje. Zato jer tu se očito neki bave profiterstvom, i to je nešto na što smo upozoravali još i prije godinu dana, kada smo u saborsku proceduru poslali zaključak o zamrzavanju cijena osnovnih životnih namirnica, jer ljudi u našoj zemlji moraju moći preživjeti. I time smo se bavili i prije 6 mjeseci, kada smo jednostavno tražili crnu listu za one poslovne subjekte koji će profitirati, odnosno htjeti profitirati na ulasku Hrvatske u eurozonu. Tada su na to iz vlade odmahivali rukom, da bi, nažalost, poskupljenje u siječnju ih je iznenadilo jednako kao i snijeg. To je nešto što ne može biti i ne smije biti slučaj u Hrvatskoj, i zato je jedini adekvatan odgovor na to politika povećanja plaća. Stoga ćemo mi iz Kluba Socijaldemokrata predložiti povećanje neoporezivog dijela dohotka na 750 eura. To će u startu donijeti mogućnost za povećanje plaća u Hrvatskoj između 35 i 60 eura. To je tek prva mjera u cilju povećanja plaća u našoj zemlji. Što se tiče bojazni da će se dio uzeti iz poreza na dohodak jedinicama lokalne samouprave, predlažemo da im se u punom iznosu ostavi iznos koji je sada od 83% iz poreza na dohodak, a da se fond iz izravnanja, koji se puni sa 17% poreza na dohodak, puni iz 1% PDV-a. Dakle, došlo je vrijeme da u Hrvatskoj počnemo razmišljati o drugačijem modelu porezne politike. Da jedan dio poreza na dodanu vrijednost se jednostavno usmjerava tamo gdje se proizvodi. Ako je određena općina vješta u dovlačenju turista ili potrošača u svoj kraj, tada dio tog poreza na dodanu vrijednost može biti također prihod te jedinice lokalne samouprave, iz jednostavnog razloga što želimo ljude potaknuti da nešto naprave u svojim sredinama. Još ću se osvrnuti na nekoliko stvari za koje mislim da su važne što se tiče prije svega poskupljenja u gradu Zagrebu. Mislim da sam tu dužan također reći nekoliko stvari. Jedna je ova situacija koja se događa u Zagrebačkoj čistoći i vezana je uz pregovore sa radnicima Zagrebačke čistoće, odnosno sa sindikatima. Dakle, radnici Zagrebačke čistoće su ljudi koji često rade u 3 smjene, ujutro, rano, po zimi, po noći, po kiši, po hladnoći, za mizerne plaće, za crkavicu s kojim jedva prehranjuju svoje obitelji. Često i ne vide svoje obitelji. Dakle, plaće od 700 eura, nazivati velikom plaćom, ili 650 eura je prije svega sramota. Dakle, to su ljudi koji zarađuju svoj kruh, a njihov kruh je kruh sa 7 kora. I stoga pozivam na razum, pozivam da gradska uprava razmotri i prihvati sve razumne zahtjeve radnika Zagrebačke čistoće. Njih ima, ostalo ih je još nekoliko. Mislim da ima prostora da se prihvati najveći dio tih zahtjeva i jednostavno da se spriječi štrajk, generalni štrajk u Zagrebu koji nije nikomu u interesu. Zagreb je europska metropola, hrvatski glavni grad, i jednostavno nikakva situacija koja može voditi u eskalaciju štrajka, odnosno u neisporuku komunalnih usluga,
jednostavno nikom ne može biti ni na čast ni na korist. I to je nešto što moramo svakako uzeti u obzir i zato pozivam na razum, pozivam gradsku upravu na razum i apeliram da pokušaju udovoljiti zahtjevima radnika čistoće kako bi spriječili eskalaciju, daljnju eskalaciju štrajka, odnosno neobavljanje komunalnih usluga. S druge strane, također želim upozoriti da ne postoji nikakav razlog za povećanje usluga odvoza komunalnog otpada, odnosno smeća. Zašto? Zato jer je fiksni dio odvoza otpada 45 kuna, on je otprilike takav bio i prije, i s tim da imate sad varijabilni dio i prosječna obitelj potroši sigurno dva paketa vrećica od 10 litara, što iznosi 40 kuna. Dakle, čistoća je u gradu Zagrebu već poskupila duplo. Stoga nema razloga da opet poskuplje. To je jasna računica. S druge strane, nema nikakvog razloga da poskupljuje voda u gradu Zagrebu, jer je vlada ukinula uredbu o, to jest odgodila primjenu uredbe o visini naknade. Tako da najava da će voda poskupiti od ožujka i stizati 15% veći računi, a cijena po kubiku raste sa 2,03 eura na 2,34 eura je jednostavno nešto što nije dobro i nije opravdano. Prvenstveno iz tog razloga jer nema niti jednog razloga za to. Zašto? Zato jer prije svega vodoopskrba i odvodnja nije napravila analizu sustava, nije vidjela gdje i na kojim dijelovima se gubi voda, nisu spremni projekti za financiranje niti iz europskih fondova, niti iz vlastitih sredstava vodoopskrbe i odvodnje, i savjet je moj gradskoj upravi da prije svega revidiraju broj ilegalnih priključaka kako bi se ustanovili stvarni gubici u vodovodnom sustavu. A vjerujte mi, ilegalnih priključaka na vodovodnu mrežu je puno, ljudi ilegalno koriste vodu bez da za to plaćaju račune i zato je gubitak vode u gradskoj mreži skoro 50%. Dakle, prvo taj posao, a onda razgovarati o eventualnom trošku financiranja vodoopskrbne mreže. Nema niti jedan razlog da voda u gradu Zagrebu poskupljuje, jer nažalost do sad je poskupilo sve. Poskupile su gradske knjižnice, poskupili su gradski bazeni, poskupila je cijena gradskih garaža, poskupila je cijena gradskog parkinga, poskupila je cijena vrtića u gradu Zagrebu, posebno privatnih vrtića, gdje roditelji za istu uslugu plaćaju 2200 kuna, a nemaju istu plaću, a imaju istu plaću kao oni koji u gradskim vrtićima plaćaju vrtić 600 kuna. Jedino što je u gradu Zagrebu pojeftinilo je odlukom gradske uprave, odnosno Tomaševića, naknada za korištenje DTK mreže teleoperaterima za 30%, koji nisu snizili svoje usluge, dapače najavljuju također povećanja svojih usluga, što znači da je pitanje opravdano da li je gospodin Tomašević ili netko iz grada Zagreba namjerno pogodovao DTK operaterima kako bi jednostavno dodatno profitirali i imali dodatnu dobit u ovoj godini, budući da je to jedina stvar koja je pojeftinila, i to za 30%. Dakle, nije riječ o malom novcu, riječ je itekako o velikom novcu, dok su s druge strane sve komunalne usluge od čistoće, najava je za vodoopskrbu i odvodnju, parkinga, što sam rekao, gradskih knjižnica, bazena, vrtića, gradskih garaža poskupile. I to je nešto što je definitivno neopravdano i što postavlja veliko pitanje i otvara veliku sumnju u časne namjere i pitanja, naravno, velike sumnje između ostalog i u potencijalnu korupciju. To je nešto što treba postaviti i gradonačelniku i neka se to istraži. Kad je voda u pitanju, dužan sam još jedno objašnjenje, a to je pitanje zagrebačkih otpadnih voda. Dakle, zagrebačke otpadne vode su poduzeće koje ostvaruje veliku dobit zbog pročišćavanja vode. Ja od početka smatram i govorim da je taj ugovor bio dosta štetan za grad Zagreb. Nažalost, nikoga nije uspio revidirati, ali sam gradonačelnik, sadašnji gospodin Tomašević, o tome je govorio i govorio je da je u zagrebačkim otpadnim vodama bio kriminal. Moje pitanje je zašto se sada ne bavi sa ovom i zašto se ne revidira štetne ugovore kako je obećavao u kampanji. Dakle, to je izrazito važno, zato jer je komponenta ZOV-a nešto što grad plaća kontinuirano i što posredno utječe na samu cijenu formiranja usluge, dakle, pružanja od strane vodoopskrbe i odvodnje. Evo, za sad toliko. A...